korakom kreni. Danas okupljene na ispraćaju 133 žrtve poraća Drugog svjetskog rata koje su ekshumirane iz masovne grobnice pored sela Prudnice. Radi se o muškim osobama od koje su četiri u dobi od 16 do 20 godina. 43 u dobi od 20 do 30 godina. 65 njih u dobi od 30 do 45 godina. Te 21 posmrtni ostatak u dobi od 45 do 60 godina. Sveukupno posmrtnih ostataka 133 osobe. Na 69 lubanja su vidljivi tragovi strijelnih ozljeda glave. Ruke su bile vezane žicom iza leđa, te je žica bila omotana i oko samih tijela. S prošlosti se možemo suočiti samo otkrivanjem istine i osudom onih koji su kršili temeljna ljudska prava. Kosti 133 stradale osobe danas, nakon 77 dugih godina, napokon nalaze svoj mir i pravo na grob. No još je mnogo žrtava stradalih u bezumju totalitarnih i autoritarnih režima koje ni do danas nisu pronađene. Puno je još nepoznanica, neotkrivenih grobišta, sudbina oplakivanih u tišini obiteljskog doma. Obitelji još nepronađenih žrtava u svojoj tuzi traže naše daljnje zalaganje i suradnje, kako bi i oni mogli zapaliti svijeću na grobu svojih voljenih. I zato nastavljamo sa probnim iskapanjima na svim mjestima za koje imamo saznanja, a koji u svojoj tišini skrivaju mnoge ugašene živote.